Što očekujete točno postići s tim odborom? Čuli smo Turudića medijske izjave posljednjih dana, on govori ništa se nije znalo, da, upravo, da su upravo ta uhićenja HDZ-ovaca dokaz, jel da? Pa da, oni će reći da je to dokaz funkcioniranja DORH-a. Ja postavljam pitanje kako je moguće da se o nekome 4 godine piše da pegla službenu karticu, dakle to je 1/1, da imate nekoga, ako ste tijelo progona, dakle službenom karticom plaća stvari koje su osobne prirode i za osobne potrebe, čak se govori o tome da su bile plaćane članarine HDZ-ovcima iz gradskog proračuna. Dakle, ja ne znam kakav tu trebaš biti poseban lumen da tu takvu istragu dovedeš do kraja. Tako da u tom smislu hvaliti se time nije baš nešto što je uputno, ali evo, naravno da će sada oni govoriti da naša tijela progona i DORH i USKOK rade svoj posao. Mi želimo odgovore, hoćemo li ih dobiti, vrlo vjerojatno nećemo, ali evo, neka barem javnost vidi kako glavni državni odvjetnik odgovara na ta pitanja koja će mu postaviti zastupnici sutra na Odboru za pravosuđe, a onda kada dođe ovo izvješće, dakle, i na odboru, a onda i na plenarnoj sjednici.